Na zasjedanju NATO-a doneseno je mnogo važnih i konkretnih odluka. Makedonija je potpisala sporazum o pristupnim pregovorima sa Savezom. Potvrđeno je i kako će Gruzija postati nova članica NATO Saveza. Dajemo punu podršku naporima Gruzije na putu euroatlantskih integracija. Gruzija će postati članica NATO-a. Saveznici su to jučer potvrdili, a mi nastavljamo raditi s Gruzijom. Istovremeno moram istaći da je Tbilisi obavio vrlo uspješne reforme za članstvo u NATO-u. Veliku polemiku izazvala je prijetnja Donalda Trumpa kako će SAD napustiti NATO savez ukoliko zemlje članice ne povećaju izdvajanja za odbranu saveza. Takav stav je prekinuo redovno zasjedanje te su održali vanredni sastanak. U konačnici Trump poručuje: NATO je mnogo snažniji nego prije dva dana. Mnogo je snažniji u odnosu na prošlu godinu jer su saveznice značajno povećale izdvajanja za troškove odbrane. Povećanje je posebno osjetno od kako sam ja došao na funkciju. Sada želim da sa trenutnih 33 milijarde dolara u što skorije vrijeme dođe do novog povećanja na 40 milijardi dolara. Upitano mogućnosti da se SAD povuče iz NATO-a ako povećanje sredstava za troškove odbrane budu nedovoljna i da li je moguće to uraditi bez odobrenja Američkog senata, Trump je izjavio kako pretpostavlja da to može uraditi, ali da nema potrebe za tim. Ako druge zemlje ne daju doprinose, ne možemo biti zadovoljni. Nije se ponašalo fair prema SAD-u, ali to se promijenilo. Vjerujem NATO-u. O predstojećem sastanku s Vladimirom Putinom Trump kaže: Putin je moj suparnik. Da li je moj neprijatelj? Ne. Nadam se da će mi jednog dana biti prijatelj. Još uvijek ga ne poznajem dovoljno. Koji bi bio naš krajnji dogovor? Da vidimo. Nema više nuklearnog oružja bilo gdje na svijetu. Nema ratova, problema, konflikata. To bi bio krajnji dogovor. Tokom rasprave o situaciji u Ukrajini, članice su osudile nezakonitu aneksiju Krima.